U Posuškom polju na oko 500 metara nad morem nalaze se Vinjani. Selo se teritorijalno prostire u dvijema državama. Jedan je dio u Bosni i Hercegovini, dok je drugi dio istog sela u Hrvatskoj, u zaleđu Imotskog. Posjetili smo župu Svetog Josipa u Hercegovačkim Vinjanima. Tamošnjim je župnikom 1996. imenovan Don Jozo Blažević, koji je i danas duhovni pastir ovog mjesta. Kako ga ni rođena mati ne zove krsnim imenom Jozo, nego nadimkom Joko, i mi smo tako učinili. Don Joko, treći i aktualni župnik, uskoro će moći reći kako je u Vinjanima proveo punih 20 godina. S njim smo razgovarali i doznali mnogo o župi, njegovim vjernicima i suradnicima. Kad je osnovana župa, tada je imala 135 negdje obitelji i bilo je nešto 570 čeljadi. Danas župa službeno broji 196 obitelji i 888 osoba. Baš tako. Nažalost, ova brojka ne odgovara stvarnom stanju, jer trenutno je izvan župe u inozemstvu 252 osobe, šta praktički trajno, šta povremeno, odnosno privremeno, u većem dijelu godine odsutni odavde. Odmah po dolasku u župno dvorište primijetili smo građevinsku skelu na tornju crkve. Župnik Joko objasnio nam je kako je u prosincu prošle godine vitar raskrojio zvonik. Neke je stvari čini se bilo teško predvidjeti. Teško je i napraviti župnu crkvu koja će i nakon 40 godina biti moderna. Unutrašnjost jednobrodne crkve krasi prezbiterij, u čijem je središtu oltar od svjetlog posuškog kamena, a iznad oltara visi veliko drveno raspelo. S dvije strane oltara stoje kip Blažene Djevice Marije s Isusom i kip Svetog Josipa Drvodjele. Nekoć je ova župa svoj patron slavila na blagdan Svetog Josipa Radnika, 1. svibnja, pa je on prikazan s tesarskim alatom. No danas Vinjančani patron slave 19. ožujka. Misna slavlja u ovoj crkvi pjevanjem animiraju uglavnom mladi, a župnik je zadovoljan sudjelovanjem vjernika na svetim misama. Sveta Ana vrlo je popularna svetica i suzaštitnica ove župe. Na obližnjem Rakića groblju odavno stoji kapelica podignuta njoj u čast. Stara je grobljanska kapelica srušena, a nova s potencijalom mrtvačnice podignuta je na istom mjestu. Mnogi Vinjančani utječu se zagovoru Marijine majke, a onima koji se utječu osobito pomaže po pitanju plodnosti. Župnik nam je pripovjedio kako su neke žene čudesno zatrudnjele, pošto su na ovom vinjanskom groblju tražile zagovor Svete Ane. Iz razgovora s Don Jokom doznali smo kako Vinjančani sa svojim župnikom nastoje živjeti život evanđelja. Očito je kako oni u toj namjeri i uspijevaju. Po zagovoru svojih nebeskih zaštitnika i uz malo truda, župljani će ove župe ponovno obrađivati svoje njive, graditi svoje kuće, čistiti svoja ognjišta i ostati svoji na svome. Cjelovitu reportažu iz Vinjana čitajte u 6. broju katoličkog tjednika iz 2016.